stolice i Republike Hrvatske o pravnim pitanjima radi provedbe članka 17. tog međunarodnog ugovora, Vlada Republike Hrvatske i Hrvatska biskupska konferencija sklapaju ugovor Caritasu Katoličke Crkve u Republici Hrvatskoj. Hvala lijepa. Marko, dobar dan svima, prije svega srdačni pozdravi preuzvišenom ocu nadbiskupu Zagrebskom, monsinjoru Želimiru Puljiću i odmah predsjedniku Hrvatske biskupske konferencije, također najsrdačniji pozdravi monsinjoru Boži Radošu, monsinjoru Fabijanu Svalini i generalnom tajniku Hrvatske biskupske konferencije, gospodinu Krunoslavu Novaku. Drago mi je da zajedno sa potpredsjednikom Vlade, Davorom Božinovićem, ministrom Aladrovićem, ministricom Obuljen Koržinek i mojim suradnicima, danas imam prigodu potpisati ovaj važan ugovor između Vlade Republike Hrvatske i Caritasa Katoličke Crkve u Republici Hrvatskoj, koji predstavlja provedbu ugovora koji su s nama već 25 godina i koji predstavlja jedan značajan korak naprijed u reguliranju odnosa između države i Caritasa Katoličke Crkve. Poznato je da država, bilo koja, a onda naravno i Hrvatska država, vodi računa o temeljnom kršćanskom načelu solidarnosti. Kršćansko načelo solidarnosti prožeto je gotovo kroz sve politike kojima se bavimo. A osobito je važno da redistribucijska snaga proračuna to načelo provede u različitim aspektima naših djelatnosti. I upravo vodeći računa i o socijalnoj politici, ali i ovom temeljnom društvenom načelu solidarnosti, sretni smo da možemo unaprijediti odnose sa Caritasom, sa Hrvatskom biskupskom konferencijom, potvrditi i ojačati našu suradnju, jer je doprinos i uključenost Caritasa u humanitarnim, karitativnim, zdravstvenim, ljekarničkim, edukativnim i drugim socijalnim djelatnostima na području različitih naših nadbiskupija ili biskupija ili ordinarijata od iznimne važnosti. Predsjedniče Hrvatske vlade, na ovim uvodnim i sadržajnim riječima gdje ste zapravo osmislili ovaj potpisivanje ovoga provedbenog ugovora koji je, kao što je rečeno, dio osnovnog ugovora koji je sklopljen prije 26 godina. Ti ugovori na neki način reguliraju ono što je Ivan Pavlo II. Nekoliko puta ponavljao i kad su se ratificirali spomenuti ugovori, ratificirao je ono što je najvažnije, slobodno djelovanje crkve u slobodnoj državi. I odmah nakon završetka rata, država Hrvatska je pokušala, kao i ostale države u Europi i diljem svijeta, regulirati svoje, rekli bismo, pravne odnose sa Svetom Stolicom i to je okrunjeno sa ova četiri ugovora koji su već usvojeni, potpisani i ratificirani, a neki od tih ugovora imaju svoje provedbene, među kojima i ovaj prvi ugovor o pravnom položaju vjerskih zajednica, gdje se govori o Caritasu i karitativnom djelovanju.